Gospodin s vama. Roditelji, koje ćete ime dati svom djetetu? Leo. Vi tražite krštenje za svoju djecu, time se obvezujete da ih odgajate u vjeri kako bi živjeli prema Božjim zapovjedima, ljubili Gospodina i svoga bližnjega kao što nas je Krist učio. Kršćanska vas zajednica prima s velikom radošću, u njezino vas ime znamenim znakom križom, a poslije mene baš će vas roditelji kumovi znamenovati tim istim znakom Krista Spasitelja. Leone, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Primite svjetlo Krista. Gospodin Isus koji je dao glupima sluh, a njima govor, udjelio ti da uskoro možeš primati njegovu riječ svojim ušima i ispovijedati vjeru na hvalu i slavu Boga Oca. Amen.